Na memorijalnom groblju u Vukovaru održan je ispraćaj hrvatskog branitelja Francuza Jean-Michela Nicoliera uz najviše vojne počasti. Tisuće ljudi iz svih dijelova Hrvatske stigle su na pogreb. Uz obitelj, majku, brata te ostalu rodbinu na sprovod su došli Nicolijerovi suborci, ali i branitelji iz cijele Hrvatske, navijačke skupine te brojni drugi građani. Nicolier se uključio u obranu Vukovara kao pripadnik HOS-a 1991. godine. Njegove kosti pronađene su 34 godine nakon što je ubijen na Ovčari, 100-tinjak metara od hangara u kojem je bio odveden zajedno s ostalim hrvatskim braniteljima. Hoću li moći izdržati kad se budemo gledali oči u oči? Dragi Jean-Michel, tvoja žrtva nas obvezuje. Tvoj lik i tvoje ime ostaće u svakom hrvatskom domu, u svakom srcu koje zna da nam sloboda nije darovana, da je ta sloboda izborena žrtvom i plaćena krvlju najboljih. Hrvatska ti kaže hvala. Prije pada sam ga pozvao na stranu i ponudio mu da mu napravimo novinarske iskaznice, cijelu opremu i da bude reporter. Odbio je. Gledao sam ga, rekao sam mu: Jean, mi padamo, pomoć nam ne može doći, naša država nova nije toliko jaka, mi padamo, razmisli dobro. Ostao je dosljedan. Tisuće ljudi od jutra su stizali u Vukovar u kojem je otvorena knjiga žalosti. Svoje misli upisali su tako mnogi koji su danas bili na posljednjem ispraćaju. Na sprovodu Jean-Michela Nicoliera uz 3 potpredsjednika vlade, Medveda, Anušića i Vlajčića, bile su i brojne poznate osobe, među njima hrvatski nogometni izbornik Dalić i pjevač Thompson. Posebno je bilo emotivan trenutak za hrvatske branitelje i njegove suborce koji se prisjećaju događaja od prije 34 godine, a stigli su iz svih dijelova Hrvatske. Miješaju se osjećaj ponosa i tuge zbog žrtava koje su život dale za slobodu. Pa bio je vrhunska osoba, isto takav bio vojnik. On je bio član našeg interventnog voda. Mislim da je s tim sve rečeno. Mi smo došli dati počast našem heroju Jean-Michelu Nicolieru jer on je to zaslužio. On je velika žrtva i hrvatski patrioti, hrvatski domoljubi nikad ne smiju zaboraviti našega heroja. I on je s nama. A gledam ga kao heroja i to je čast za Hrvatsku i za njega koji je došao u jednu malu državu koju nikad nije čuja i ostaje svoj život za domovinu Hrvatsku. U Vukovar ćemo i uživo. Katarina Brečić. Katarina, istraga o ubojici Jean-Michela se nastavlja. Glavni državni odvjetnik otkrio je i neke nove detalje. O čemu se radi? Pa otkrio je da su francuski istražitelji koji također rade na istrazi ubojstva Jean-Michel Nicoliera proteklih nekoliko dana boravili u Hrvatskoj. Tijekom dana smo čuli i da su u rujnu bili ovdje. Kaže Ivan Turudić, glavni državni odvjetnik, da im je DORH dao svu dokumentaciju oko ovog slučaja koju posjeduje, da je i Ministarstvo branitelja podijelilo svoja saznanja. Još 2018. hrvatski DORH otvorio je istragu. Vjeruju da iza ubojstva Jean-Michel Nicoliera stoji Spasoje Petković, zvani Štuka, koji se nalazi u Srbiji i koji ima status svjedoka suradnika. Tražili su od srbijanskih vlasti da ga hrvatski tužitelji ispitaju, no srpska strana to je u potpunosti odbila, ne pristaje na bilo kakvu suradnju, ne samo oko slučaja Jean-Michel Nicoliera, nego bilo kojeg drugog slučaja ratnog zločina. Tako da hrvatsko pravosuđe zapravo tu ne može ništa, oni su u jednoj slijepoj ulici, ali sa francuskim pravosuđem sada je ovdje jedna šansa i francuski veleposlanik koji je danas bio na ispraćaju Jean-Michel Nicoliera potvrdio je da su francuske vlasti zatražile suradnju sa Srbijom po ovome pitanju, ali da ne može otkriti ništa više od toga, odnosno da ne raspolaže s više informacija jer je francusko pravosuđe neovisno. Tako da vidjet ćemo kako će se u daljnjim mjesecima sve to odvijati. Je li Srbija, ako ne s Hrvatskom, spremna na suradnju sa Francuskom? No evo i poslušajmo što je po ovome pitanju rekao glavni državni odvjetnik Turudić.
Je li istraga uzaludna ako Srbija ne surađuje? Pa u Hrvatskoj se pokazalo da nije polučilo rezultate zbog toga što smo stali u jednoj fazi radi nesuradnje Srbije. Vidjet ćemo što će Francuska učiniti. To podliježe pod načelo univerzalne jurisdikcije, može Francuska goniti i po tom načelu može goniti i činjenica da se radi o francuskom državljanu.